Surove strasti jedan su od najpoznatijih podcasta u Hrvatskoj. Saša Tenodi i Ivan Voras u njemu razgovaraju sa sportašima, biznismenima, glazbenicima, putnicima, svima koji strastveno pristupaju svom poslu ili hobiju. Kako su se odlučili pokrenuti podcast, čime iz epizode u epizodu uspijevaju zadržati publiku, te koji su im gosti najviše ostali u sjećanju. Za promjenu, oni će ovaj ponedjeljak sjesti u vrući stolac i odgovoriti na strastvena pitanja Saše Cvetojevića. U novom nastavku poduzetničkog mindseta, 10. kolovoza, u 21 sat samo na N1 televiziji.